Dragi vjeroučenici, hvaljen Isus i Marija. Naša današnja tema izravno se naslanja na prethodne sate vjeronauka, točnije, one video sate u kojima ste naučili kako se nekoć jedinstvena prva crkva s vremenom i zbog različitih okolnosti podijelila na zapadnu i istočnu. Zatim, kako su se i te dvije velike polovice zbog različitih okolnosti nastavile dijeliti na neki način sve do današnjih dana. No, kao što to ni prethodni sat i vjeronauka nisu bili, tako ni ovaj današnji sat nije posvećen podjelama i razlikama. Ne, upravo suprotno. Posvećen je onoj prekrasnoj i važnoj činjenici koja nas kršćane zasigurno ujedinjuje i povezuje jednom nevidljivom duhovnom vezom, činjenicom Isusovog uskrsnuća. Dakle, u današnjem satu vjeronauka saznaćete kako i na koji način kršćanski vjernici protestantskih zajednica slave Uskrs, kao i kako i na koji način to čine vjernici u pravoslavnoj crkvi. U satima vjeronauka koji su prethodili ovoj temi, bilo je već govora o protestantskim denominacijama, kao i o pravoslavnoj crkvi, točnije crkvama. Našu današnju temu započinjemo govorom o pripremama i slavlju Uskrsa u protestantskim zajednicama. Toj temi ćemo pristupiti poprilično široko i općenito, jer kao što znate, protestantizam je širok pojam i ovim kratkim video satom ne bismo mogli obuhvatiti običaje svih, pa ni onih glavnih protestantskih denominacija. Stoga ćemo se zadržati na najopćenitijim pojmovima, no prije toga vrijedno je spomenuti još nešto. Može li nešto istovremeno biti jednostavno, a opet bogato i lijepo? Naravno da može. Upravo je protestantska liturgija dokaz kako je to moguće. Protestantski nauk na neki način u sebi sažima zapadni duh i tradiciju, i to na jedan poseban način koji ću vam pokušati dočarati s ove dvije riječi. Bogatstvo jednostavnosti. Kao što ste u prethodnim satima vjeronauka naučili, protestantski nauk u svom najširem smislu temelji se na solama, ili prevedeno s latinskog jezika samo. Mi ćemo ovdje istaknuti jednu samo, samo pismo ili sola scriptura. Protestantski nauk temelji se na Božjoj riječi. Taj naglašeni samo u ovome samo pismo očituje se na svim razinama kada govorimo o protestantskim denominacijama. I to gotovo u svakom smislu riječi, jednostavnosti liturgije, jednostavnosti u gradnji crkava itd. Dakle, iza pojma bogatstvo jednostavnosti krije se jedna prekrasna ideja. Na neki način otkloniti od vjernika čovjeka sve ono što bi mu možda moglo skrenuti misli ili pažnju sa onog najbitnijeg u vjeri, ali i životu. U protestantskoj tradiciji također je poznat pojam korizme. Korizmom se naziva razdoblje duhovne pripreme za Uskrs koje traje 40 dana. Tih 40 dana spomen je na 40 dana koje je Isus proveo u pustini u postu i molitvi prije svoje muke. Stoga i protestantska tradicija prepoznaje i doživljava korizmu kao vrijeme u kojem se na poseban način trebamo uzdržavati od svega onog lošeg. Korizma počinje pepelnicom, postom i molitvom. Na taj dan poseban je naglasak na prolaznosti čovjekovog života na zemlji, kao i opomena pojedincu da svoje dane i vrijeme koristi što bolje za spas svoje duše i duša svojih bližnjih. Dan cvjetnice u većini se protestantskih denominacija slavi na gotovo jednak način kao i u katoličkoj tradiciji. Spomendan je to Isusovog svečanog ulaska u Jeruzalem. Tu je i blagoslov maslinovih grančica, koje i u protestantskoj tradiciji označavaju, odnosno simboliziraju mir, ali i podsjećaju na Kristovu muku u maslinskom vrtu. Veliki tjedan u protestantskim zajednicama obilježava se na sličan način kao i u našoj katoličkoj tradiciji. Veliki četvrtak spomendan je prve svete mise, kao i trenutka kada Isus
pere apostolima noge i tako ih primjerom uči poniznom služenju. Određene protestantske denominacije imaju običaj primanja Euharistije baš na Veliki četvrtak. Veliki petak u većini protestantskih denominacija obilježen je postom i spomenom na Isusovu muku i smrt na križu. Liturgija Velikog petka temelji se na tekstu sedam posljednjih Kristovih riječi na križu, kao i posebnom liturgijom, odnosno trosatnom službom riječi i molitvom u nekim zajednicama koja traje od podneva do 3 sata popodne, kada je prema evanđelju Krist izdahnuo. Neke zajednice taj dan temelje svoja čitanja na ulomku iz 4 evanđelja, dok neke ostaju samo pri evanđelju po Ivanu. Na Veliki petak vjernici se suzdržavaju od Euharistije, a križevi u crkvama prekriveni su crnim platnima ili, rekli bismo, ukrašeni crnom vrpcom koja je podsjetnik na Isusovu muku i smrt. Nije nepoznato da postoji tradicija među protestantskim denominacijama da se na Veliki petak održavaju zajednička, rekli bismo, interdenominalna liturgijska slavlja u duhu ekumenizma. Kao zaključak govora o pripremama za Uskrs i slavlju Uskrsa u protestantskoj tradiciji, valja naglasiti sljedeće. Protestantskim vjernicima svaka je subota Uskrs. Samo što se kalendarski jednom u godini to slavlje dodatno naglasi, daje mu se dodatna važnost. Pretpostavljam da ste upravo pomislili, pa to je i kod nas tako, i kod nas katolika, svaka nedjelja, pa tako i mi katolici činimo. Tako je. Dragi učenici, kao zaključak ovog prvog dijela našeg sata, pozivam vas da svoj pogled u ovim trenucima skrenete na ovu kratku video snimku u lijevom kutu. Snimka je to glavnog i pomoćnog ambona i Biblije iz Eufrazijeve bazilike u Poreču. Ambon je i za nas katolike posebno mjesto navještanja Božje riječi. Biblija je i za nas katolike nositeljica Božje riječi. Ona je Božje pismo upućeno svim ljudima. Bogatstvo u bogatstvu. Nakon bogatstva i jednostavnosti kojim zrači protestantski nauk, drugi dio sata posvećujemo pripremama za Uskrs i slavlju Uskrsa u pravoslavnim crkvama. Ako smo prvi dio ovog sata započeli sintagmom bogatstvo i jednostavnosti, ovaj drugi dio sata svakako možemo započeti sintagmom bogatstvo u bogatstvu. No, što bi to točno značilo? Zapadni duh, misao i tradicija ima svoje posebnosti, poput jednostavnosti, izrazitu dubinu misli, ali ipak to ne pokazuje prema van u tolikoj mjeri. To se najbolje vidi i u zapadnom obredu svete mise. Jednostavnost, preciznost, rekli bismo sržno. S druge strane, istok, istočnu misao, duh i tradiciju obilježava nešto drugo, okrenutost mistici, dubine misli koja se očituje i u velikom bogatstvu simbola. A to se opet najbolje uočava u istočnoj liturgiji. Možda najbolji primjer toga je pristup slikama. U pravoslavnoj tradiciji, umjesto slika kao na zapadu, štuju se ikone. No, ikona, kao što ste već spominjali na satima vjeronauka, nije slika. Ona je za pravoslavne vjernike puno više. Nju izrađuje majstor ili majstorica ikone. Izrađuju ikonu po posebnim pravilima slikopisanja, uz molitvu i post za vrijeme izrade. Samo u tom detalju očituje se ta razlika u pristupu zapada i istoka, rekli bismo. Zapad nas obogaćuje jednostavnošću, dok nas istočna tradicija bogatstvom boja i simbola preplavljuje i na taj način uranja u mistiku svoje liturgije. Uskrs je i za pravoslavne vjernike najveći blagdan kojem se posebno raduju. Prethodi mu veliki post koji je jedan od 4 višednevnih postova, a ujedno je i najstroži. To znači da se pravoslavni kršćanin tijekom 40 plus još 6 dana priprema za Uskrs
birajući da iz tog vremena posta izađe kao bolji čovjek, odnosno vjernik. Riječima jedne pravoslavne vjernice, tim podvigom želim da Isus uskrsne u meni i na taj način pobjedi u meni sve ono smrtno i prolazno. Tijekom dana posta, pravoslavni vjernik jede samo hranu pinog porijekla i ribu. Kada posti na vodi, postna hrana priprema se bez ulja, za razliku od dana kada se posti na ulju, rekli bismo. Riba se nalazi na obiteljskom stolu na praznik blagovijesti i na praznik cveti. U tim danima pravoslavni vjernici pojačavaju svoju molitvu, rekli bismo to tako, s posebnim naglaskom na pokajne molitve. Na taj način se pripremaju za ispovjed i svetu tajnu pokajanja, kako bi svetom pričešću bili korak bliži uskrslom Kristu. Tijekom velikog posta, kao i pred krsnu slavu, domove pravoslavnih vjernika posjećuju svećenici, koji tada blagoslivljaju vodu i domove vjernika. 40 dana velikog posta završavaju praznicima Lazarove subote i spomendanom svečanog Isusovog ulaska u Jeruzalem, koji se još nazivaju i vrbica i cveti. Na vrbicu roditelji dovode djecu u crkvu i tada kupuju zvončić koji dijete nosi oko vrata, a vrbov vjenčić na glavi. Djeca se posebno tome vesele. A najljepše je kada roditelji, osim tradicionalnog dolaska u crkvu, sudjeluju i na bogosluženjima, tijekom kojih svi, a najprije djeca, dobivaju posvećene grančice kojima mašu tijekom obilaska oko crkve, to jest tijekom litije, odnosno svečanog ophoda oko crkve, kada i pjevaju. Nakon toga djeca se igraju i vesele u dvorištu crkve. Na cveti, kada je blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje, uz crkvena zvona zvone i ona mala dječja. Narodni je običaj da se na blagdan cveti rano ujutro djevojke umiju vodom u kojoj je tijekom noći odstojalo svježe ubrano cvijeće, kako bi im lice bilo lijepo, svježe i prirodno. Nakon praznika cveti počinje strasna sedmica. Strast u staroslavenskom jeziku ima značenje stradanja, pa se posljednjih tjedan dana pred Uskrs zovu još i stradalna sedmica. Prva tri dana vjernici poste, rekli bismo na vodi, a na veliki četvrtak trude se pričestiti, jer je tim praznikom ustanovljena sveta Euharistija. Ujedno tih dana čiste se i posebno brižno uređuju crkve, ali i domovi. Veliki petak ujutro je jedini dan u godini kada ne zvone zvona, kada nikako i nigdje nema liturgije, kada pravoslavni vjernici strogo poste do popodnevnih sati. Tada se događaju dva znakovita liturgijska čina. Iznosi se plaštanica i postavlja na Kristov grob, koji se samo od velikog petka do Uskrsa nalazi u sredini crkve. Iznosi se i postavlja u središte crkve. Najljepše pravoslavne kompozicije skladane su upravo za ove liturgijske čine. Nazivaju se statije i poput svih ostalih skladbi u pravoslavnoj liturgiji, uvijek se izvode samo glasom bez ikakve instrumentalne pratnje. Predlažem da poslušate treću statiju Stevana Mokranjca. Pravoslavni vjernici uskršnje pisanice bojaju na veliki petak i to jednom jedinom bojom, crvenom. Crvena boja predstavlja Kristovu muku i krv, a jaje simbolizira grob u kojemu je tama sve do trenutka Kristova uskrsnuća. Tada se grob otvara, iz njega slavno izlazi Isus, a tamu groba osvjetljava svjetlost uskrsnog jutra. Tako se i pucanjem ljuske uskrsnih pisanica na jedan slikovit način prikazuje upravo taj trenutak. Prvo obojano jaje, crveno, naziva se čuvar kuća,
odvaja se od ostalih i čuva tijekom cijele godine. Na Veliku subotu, kada se već osjeća predokus uskrsne radosti, pravoslavni vjernici uveliko pripremaju blagdansku trpezu, na kojoj osim crvenih jaja obično bude i pogača koju domaćica mijesi sa blagoslovljenom vodom. Najčešće su tu i janjetina, crno vino, razni kolači, razne salate. Na stolu će se sutra naći sve ono najljepše i najbolje što pravoslavni vjernici imaju u svojim domovima. Na taj način vjernici pokazuju svoje pravoslavno gostoljublje, odnosno gostoprimstvo. Na Uskrs budu dvije liturgije. Ponoćna, kada pravoslavni vjernici dočekuju sveti oganj i idu u obhod crkve, i jutarnja liturgija. Vjernici mogu biti na obje liturgije, ali se pričešćuju samo na jednoj od njih. Nakon liturgije slijedi svečani uskrsni doručak ili ručak. I prvo čime se vjernici pogoste je upravo jaje. I mladi, i oni nešto stariji, i djeca kucaju pisanice i čestitaju si: Hristos vaskrese, vaistinu vaskrese. Hristos na staroslavenskom jeziku znači Krist, vaistinu znači uistinu, to jest zaista. I tako se pozdravljaju sve do blagdana duhova. Umjesto pozdrava pomaže Bog, Bog ti pomogao, vjernici govore Hristos vaskrese, vaistinu vaskrese. Nakon Uskrsa slijedi svjetla sedmica velike kršćanske radosti, kada pravoslavni vjernici ne poste niti srijedom, niti petkom. Dragi učenici, na samom smo kraju ovog našeg video sata vjeronauka. Možda je i najbolji zaključak ove naše današnje teme ova snimka iz Eufrazijeve bazilike u Poreču. Ove freske su poput pravoslavnih ikona, jer su i rađene u bizantskom stilu, prije gotovo 1400 godina, puno prije nego se prva crkva razdvojila, to jest dok su svi kršćani još bili jedno. Na toj snimci vidimo i Ambon, posebno mjesto za našu braću protestante, ali i za nas katolike. Vjerujem kako ste primijetili koliko toga kršćani protestanti, pravoslavci i katolici imaju zajedničkog. To se stvarno najbolje vidi baš u proslavi Uskrsa. Isus i Uskrs su nam glavna polaznišna, a samim time i zajednička točka. Kako zaključiti ovu temu? Promislimo malo o pravoslavnom pozdravu, odnosno čestitki za Uskrs. Hristos vaskrese, vaistinu vaskrese. Isus uskrsnu, zaista uskrsnu. Zamislimo se na trenutak u jednom susretu. Ispred nas stoji vjernik pravoslavac, pored nas vjernik protestant. I kaže nam jedan od njih: Isus uskrsnu. U tom trenutku on nam priopćava najvažniju vijest evanđelja. On nam donosi izjavu pobjede, nade, srž naše vjere. Što ćemo mu odgovoriti? Potvrdno, zar ne? Da, prijatelju, zaista uskrsnu. S tom izjavom radosti složit će se svi sudionici tog susreta, bili oni protestanti, pravoslavci ili katolici. Stoga, sretan nam Uskrs, jer Isus uskrsnu, zaista uskrsnu. Pozdrav do sljedećeg sata vjeronauka.